ovo pitanje financijskih reperkusija, znači gospodina Jakobušića otkaže. To znači da se on po ugovoru ima pravo na određenu otpremninu, on se odrekao te otpremnine. Znači kaže ako neće imati kakve financijske posljedice naše odluke. To je to. Možete li nam otkriti dolazi li to novo ime, taj novi predsjednik, kad već znate ko je iz kruga Hajdučke zajednice ili iz nekog Šurakova? Ne, nije iz Hajdučke zajednice. I pitanje za predsjednicu, ne znam kako je drugačije na vrši zajednicu dužnosti predsjednika, vezano u smjenu trenera Karoglana, s čije strane ona je inicirana, jeste li se konzultirali vezano uz to sa sportskim direktorom, odnosno sad ste mu direktno nadređeni, vi ste osoba jedina u klubu koja može njega smijeniti, je li njegova pozicija također upitna, razmišlja li se o sportskom direktoru i dakle kakvu je on ima ulogu u smjeni trenera Karoglana? Vrlo dobro znate da je trener Karoglan zapravo već je dao svoju ponudio ostavku već i prilikom ispredanje skupa. Jednostavno nakon ove situacije koja se dogodila, došlo je zajednički do razgovora u kojem su upravo sportski direktor i sadašnji trener zaključili da je bilo najbolje rješenje za klub i za njega, tako da su došli sa tim prijedlogom koji smo mi prihvatili. Sportskog direktora, on za sada sigurno ostaje. Mi ćemo u dogovoru sa budućim predsjednikom vidjeti, naravno dalje kako ćemo da li ostajemo, mi smo što se tiče njemu dajemo sad u ovom trenutku podršku. Samo ako mogu nas dopuniti, znači nas sad čeka kritični dio posla, to je priprema prijelaznog roka i mislim je stvarno bilo da neodgovorno ovo trenutku raditi, tako takve poteze i novog čovjeka ostaviti bez stručnog suradnika. Međutim, ono što će se događati, to će ovisiti isključivo o tome, znači izbornici moraju sjest, moraju vidjeti kako razmišljaju, da li imaju bliske stavove, da li to ima smisla i odlučiti da li će nastaviti suradnje ili neće. Nadzorni odbor se u taj dio neće miješati, jer nemam ovlasti. Pa zapravo, navezano na ovo što sad govorite, moje pitanje je, gospođa Akrap kao učiteljica dužnosti predsjednice uprave, kakav je njen mandat u tom smislu, znači ima li neko ograničenje donošenja tih odluka, ono nešto kao tehnička vlada ili može znači povlačiti poteze, može se kao što ste rekli dogoditi nešto, neka eventualnost i statut društva, znači opet ću ponoviti Hajduk je dioničko društvo sa vrlo jasnim definiranim podjelom odgovornosti i ovlastima. Statut društva vrlo jasno definira ovlasti uprave, ovlasti nadzornog odbora. U tom smislu, gospođa Marinka Akrap i gospodin Ivan Matana, ne znam koliko ste pratili, ali promjenom statuta na prošloj skupštini i gospodin Ivan Matana ima pravo odlučivanja uz drugog člana uprave. Tako da, s te strane, oni neće imati ograničenja na donošenje odluka, ali statut jasno, vrlo jasno definira na koje odluke oni moraju tražiti prethodnu suglasnost nadzornog odbora. To su uglavnom znači, odluke koje se tiču i strateške i se tiču financije i tako. Gospodin Jurović, pitanje za gospodina Pavelina, s obzirom na to da ste rekli da već neko vrijeme znate ko će biti Jakobušićev nasljednik i da ste razmišljali o tome koji su rezultati ciljevi novog predsjednika, posebno sa naglaskom na kontekst strategije koja je već pala po nekakvi paragrafi. Da, ovo je jako dobro pitanje da ste strategiju dugli. Što se tiče ciljeva, ciljevi su u Hajduku uvijek jasni, to je borba za titulu i borba za prvenstvo. Od toga ne odustajemo, to će biti i novog predsjednika. Što se tiče strategije, jako ste dobro primijetili, znači moj osobni stav je da ona već zastarjela i da se ona treba regulirati i se treba mijenjati. Sukladno novim okolnostima, sukladno tome, mislim, strategije se ažuriraju svake godine. Znači vi ste jedan put godišnje trebali svaku strategiju koju ste donijeli mijenjati, jer nekad davno ste imali situaciju da se strategija svakih 5 godina, ona se pisala pa svakih 5 godina se ažurirala, danas je 5 godina predug period, znači godinu dana, nakon godinu dana ta strategija se mora pogledati i ažurirati. Tako da mi u biti jesmo već pokrenuli inicijativu da se u biti strategija pregleda, da se ažurira, da se u biti krenu dalje. Ako možemo specifično sad za sljedeću sezonu, znači li borba za naslov, ako dođe ili cilj ne, naslov? Ne, cilj je naslov, samo ono što mi moramo vidjeti, to je način na koji ćemo se boriti za naslov. Znači, postoje različiti način.
imali smo sad ovaj način koji se nažalost nije pokazao, nije pokazao uspješan, tako da mi moramo, mi pravo nadzorni, mi to ne možemo puno pomoći, ali struka mora sjesti zajedno sa mojim predsjednikom uprave i dobro razmisliti koji je to način s kojim ćemo mi pokušati se godine vratiti ili ostvariti. Ipak, ova sezona je bila neuspješna, to je jasno i mi smo svi razočarani zbog toga. To je sport, to je život, jednostavno moramo do godine vidjeti kako ćemo to promijeniti. Gospodin Kašparević, sine, moje pitanje za predsjednika Nadzornog odbora. Nekoliko zadnjih godina nazočimo barem jednom godišnje ovakvim i sličnim konferencijama za novinare. To pomalo djeluje frustrirajuće i sa navijača, jedan od njih sam i ja, i osluškujem i ljude koji vole Hajduk. Možete li obećati da će se jednom sa time prestati, da će Hajduk biti bolja priča i možete li obećati da će iduće godine izostati ovakva frustrirajuća presica? Kad smo dolazili i kad stupali na dužnost, ako se sjećate naših kampanja, ja mislim da je svih pet nadzornika kao ključni cilj i zadaću navodilo kontinuitet. I mi dan danas svi stojimo iza toga, međutim, ispalo je naravno da su naše želje i naše namjere jedno, a da je stvarnost realno i drugo. Ono što ja mislim obećam, lako je dati obećanje, mislim da toga treba stajati. Ono što vas ja uvjeravam, to je da i ja i svih četvorica mojih kolega u nadzornom odboru jako, jako puno ulažemo iz svog vremena, iz svog znanja i iskustva u ovo što radimo, da bi Hajduk napokon s jedne strane postigao kontinuitet, da bi znali da bismo napokon dobili i nekakav rezultat. Tako da ono što vam ja mogu uvećati, to je da ću nemoj možda nastaviti raditi i da sve ono što imam i što znam, nadam se će to biti dovoljno, da do godine ne prisutimo ovakvim presicama i konferencijama i da budemo biti na jednom sasvim drugom poziciji. To je ono što vam mogu reći. Ovo drugo je jako sport je predvidim što smo vidjeli ovaj godin. Uz najbolju želju, uz najbolju volju da se ostvari taj cilj koji čekamo još dugo vremena. Ili nam barem možete obećati da je taj novi predsjednik, ako nam nećete reći ime i ne možete, dugoročno rješenje da će Hajduku donijeti stabilnost kako u rezultatskom smislu, tako i u ostalim aspektima poslovanja. Šta mislite po dugoročno, koji je to period vremena? Četiri godine. Mandat, šalim se, mandat predsjednika je 4 godine, znači on se potpisuje na 4 godine. Ono što smo mi tražili kad smo birali nove kandidate, uopće, prvo vam moram reći da nije uopće bilo puno tih kandidata da plaći. Nema puno ljudi koji mi smatramo da mogu, s jedne strane koji žele, a s druge strane koje mi smatramo, mi želimo. Imate puno ljudi koji bi željeli, ali mi ne vidimo ih kao. Znači, birali smo na taj način. Ono što ja vam mogu reći je da smatramo da smo izabrali kandidata koji su svojim karakternim osobinama, svojim liderskim osobinama, svojoj jednoj općoj i kulturi pojavi vrlo jak kandidat. Detaljeva ne mogu prikrivati, ću vas onda navesti na odgovor, ali da li će on uspjeti postići rezultate, mi naravno da se nadamo da i vjerujemo da možemo pomoći svojim suradnicima koji će biti tu, ali opet kažem kao što mi je pitao da li mogu obećati, to niko ne može obećati. Da bi se mogu obećati, onda bismo mi odlučili da ćemo ljudi osvojiti titul, onda bismo osvojili. To kažem, nažalost nije tako, ono što smo uvjereni i da smo napravili stvarno najbolji izbor. Najbolji izbor, neću reći datim okolnostima, najbolji izbor. I još jedna važna stvar, ponoviću ono što sam rekao na početku, mi nismo tražili bolje kandidata od gospodina Jakobušića. Okolnosti su bile jedne, situacija je bila jedna, danas su okolnosti druge i situacija je drugačija. Treba nam drugi profil, treba nam druga dimenzija. Ne bih sad govorio nam sad iz perspektive bilo koje korporacije. Postoje vrlo različiti karakter, vrlo različiti tipovi menadžera. Lukša je bio jedan tip menadžera i on je jako dobro da radi ovo što je radio. Međutim, kažem, mi smo procijenili da nam sad treba jedna drugačija dimenzija i jedna nova dimenzija.
gospodina Pavelinovića. Mogu li ja još samo gospodina Matana, ako nije ovaj problem vezano za financijsku situaciju, znamo da je ova momčad kad je aktualna najskuplja, ne znam, povijesti možda, budžet je nikad veći, dolazi novi predsjednik, hoće li taj predsjednik imati dovoljno budžeta, novaca i sve za napraviti konkurentnu momčad? Rekli ste problema, financijski nema, pa možete nam to malo pojasniti. Pa kako je bilo u bivšem predsjedniku, tako će biti budućem. Znači, planove ne radimo od danas do sutra, radimo i pola godine ili godinu dana unaprijed. Pripremamo se, procjenjujemo rizike i baratamo s rizicima, upravljamo s rizicima. Tako da ne vidim nikakvu razliku onom što je bilo jučer do ovog što će biti sutra. Kad dođe novi predsjednik, on će imati svoj smjer i sukladno tome ćemo kreirati zajedno i financijsku i sportsku politiku. Tu koliko je budžet god bitan u toj stvaranje konkurentne momčadi, toliko pokazuje se da on nije presuda. Znači, možete potrošiti budžet, a da postići rezultat. To je tako. Tako da tu jednostavno treba vidjeti kako, na koji način ćemo biti konkurentni, a u jedan budžet koji mi se ne možemo priložiti. To je jako potrebno glasiti. Jer kažem, ove godine ja mislim da smo imali kvalitetnu momčad, ako gledate pojedince, ali ti pojedinci ispali da na kraju nisu funkcionirali kao momčad. Tako da, treba vidjeti što znači konkurenta.